Ja sam jako zadovoljna samim tokom i rezultatima rada druge sjednice općinskog vijeća. Bili smo, ipak ću reći, prilično efikasni. 13 tačaka dnevnog reda smo imali, bile su jako složene tačke dnevnog reda. Imamo gotovo sve nove vijećnike, mali broj vijećnika ima ikakvo vijećničko iskustvo. Znači, kad imate jedno uslovno rečeno mlado vijeće, onda ljudima morate pojašnjavati malo više stvari nego što to bude u nekim kasnijim godinama i sa ljudima koji možda poznaju metodologiju rada vijeća, tako da mislim da smo bili i efikasniji, da su možda vijećnici na neki način bili spremni šta je njihova zadaća i njihov zadatak i na koji način se određeni dokumenti i kreiraju. Mi smo usvojili u nacrtu do duše prijedlog rada općinskog vijeća i sve ove dokumente koji su vezani za financijsko poslovanje općine u 2013. godini. Ono što je značajno jeste da smo mi te dokumente pokušali da napravimo na jedan drugačiji metodološki i tehnički način nego što smo radili do sad, ali rekla bih i suštinski drugačije te dokumente. Prije svega opredijelili smo se i kroz odluku, odnosno nacrt odluke o izvršenju budžeta, vi ste vidjeli da ćemo sredstva iz budžeta dodjeljivati do kraja javno, transparentno i poštujući principe prije svega efikasnosti, znači sve po javnim pozivima, a ne po metodu koji smo do sad imali i koji smo do sad radili, tako da mislim da će građani, samo je potrebno da se naviknu na ove promjene, biti puno zadovoljniji, ne samo građani, nego svi korisnici budžetskih sredstava, da će biti puno zadovoljni ovakvim radom. Kada je riječ o glasanju, onda ste vidjeli kako su vijećnici glasali. Ja to ne bih posebno komentarsala, ja ću samo izraziti svoju nadu da ćemo u budućnosti za sve ono što, što znači poštivanje zakona, što znači poštivanje principa poslovanja, mislim na ekonomičnost, rentabilnost i tako dalje, na sve ono što znači transparentnost i na sve ono što znači prosperitet, imati 25-0. A ne glasanje na bilo koji drugi način. Mislim da općina Visoko to zaslužuje, mislim da birači to zaslužuju. I ja se nadam da će i vijećnici u narednom periodu shvatiti odgovornost koja je pred njima i shvatiti da u stvari oni u vijeću ne zastupaju ni sebe, niti su oni predstavnici svoje lokalne zajednice, mislim na mjesnu zajednicu, niti su oni predstavnici svoje političke opcije. Oni su prije svega predstavnici građana i treba da djeluju u interesima građana. Ja sam uvijek na raspolaganju i vijećnicima i građanima da pojasnimo sve ono što radimo ovdje, da pojasnimo naše motive, da pojasnimo i princip rada zbog čega to radimo tako kako radimo i nadam se da ne bi trebalo biti nesuglasica. Znači, iskreno vjerujem da kad budemo razgovarali o prijedlogu programa rada vijeća, o prijedlogu budžeta za 2013. godinu i svim ostalim važnim dokumentima koji će trasirati rad ne samo vijeća, nego i rad administracije, znači ovog izvršnog dijela vlasti, da ćemo imati tada jednoglasno vijeće, odnosno da će biti onih 25-0.